ASA ili Autosport Adria organizira vozačke evente koji promoviraju ljepote Hrvatske i činjenicu da imamo odlične, baš vozačke ceste. Prethodno okupljanje održano je prije ljeta, a za jesensko izdanje organizatori su pripremili značajne novosti. Prije svega ono što je novo je kompletna ruta, znači promijenili smo kompletnu rutu, krenuli smo prema Dalmaciji. Zašto? Zato što želimo istaknuti Jadransku magistralu, jedan biser u biti automobilističkog turizma koji je nažalost jako zapostavljen i želimo raditi u tom smjeru da promoviramo tu dionicu ne samo u vidu kao potencijal, nego kao potencijalnu sigurnu dionicu i kao jedno mjesto gdje koje može biti popularnije, ne znam, privlačiti posjetitelje poput Dubrovačkih zidina. Jadransku magistralu vide kao cestu koja bi se mogla staviti uz bok nekih od vozački najpoznatijih cesta Europe, kao što su rumunjski Transfagaštan, Transalpina ili Stelvio Pass u Italiji. Sudionicima su pripremljena i posebna iznenađenja. Imamo jedan izlet sa Unimo kamionima na Biokovo, koje je potpuno iznenađenje za njih. Imamo jedan specijalan ručak za njih, isplovljavamo sa brodom prema Brelama i nazad, nadam se da će nas vrijeme poslužiti. Tko učestvuje na ovakvim okupljanjima i zašto? Što se tiče profila sudionika, stvarno imamo ekipu iz svih branši, ja bih rekao. Ono što napominjem, sudionici dolaze sa svojim vozilima i to su većinom vlasnici kompanija, direktori, menadžeri, gdje na ovom eventu ne traže samo zabavu nego odličnu priliku za networking. I to stvarno možemo s ponosom reći da to jako dobro funkcionira, jer mnogi od njih su nakon prvog eventa napravili ozbiljne poslove zajedno. Otkuda su okupljene posade? Iz cijele regije, imamo nekolicinu, čak jedan tim iz Dubaja, imamo jedan tim, ženski tim iz Bosne sa Lamborghini Urusom. Profil ljudi vraća se 60% sudionika i zato nam je još veći izazov napraviti opet atraktivan materijal za njih, atraktivan sadržaj. I ono što je važno napomenuti, cijelo vrijeme smo pod policijskom pratnjom i u suradnji sa njima u biti radimo ovaj event zato što vjerujemo da i prevencija je dio njihovog posla, ne samo represija. I na kraju, kakva je ovogodišnja ruta? Kao što sam spomenuo, cijela ruta Zagreb-Makarska, otprilike 650 km s uračunatim tim izletom na Pag i laganim povratom prema Stankovcima u nedjelju. Ne vozimo puno, ali zato radimo više u tom smjeru entertainment gastronomije. Mazda je za modele Mazda 3 i CX-30 predstavila još jednu posebnu izvedbu nazvanu Nagisa. Radi se o prvenstveno, kako ih oni nazivaju, retromodernim estetskim promjenama. Nagisa izvedbe u vanjštini su prepoznatljive po posebnoj Zircon Sand Metallic boji i naplacima crne boje, dok je unutrašnjost specifična po sjedalima koja su po rubovima presvučena umjetnom kožom boje terakote, dok je njihov središnji dio od crne antilop kože. U Zadru se u četvrtak održala proslava 60 godina suradnje Auto Hrvatske s markama Volkswagen i Audi. 60 godina na istoj lokaciji, u istom gradu, sa dva brenda sa kojima već 60 godina imamo značajne uspjehe. To je velika stvar i za Auto Hrvatsku, ali isto tako za cijelu grupaciju Volkswagen Grupe, gdje pored Audija i Volkswagena surađujemo mi sa Seatom i sa Cupreom. Ova dugogodišnja suradnja značajno je utjecala na automobilsku industriju na području Zadarske županije, te izgradila imidž Auto Hrvatske kao sinonim za prodaju i servis Volkswagen i Audi vozila u Zadru. Generacije su ovdje odrasle, generacije obitelji su ovdje kupovale i to je ta snaga brenda Volkswagen i Audi koje u Zadru njegujemo već godinama. Električni automobili definitivno postaju sve zanimljiviji. Ford je svojim inženjerima dao otvorene ruke, a oni su osmislili hardcore rally izvedbu električnog Mustanga. Mustang Mach-E rally, kako mu je puno ime, moći će se naručiti od početka sljedeće godine i definitivno je nešto što nismo očekivali. Prednja maska, rally naplaci, veliki stražni spoiler i ovaj Mustang ostavlja dojam kao da baš pripada među šumske brzinske ispite. Uz spomenutu vanjsku kozmetiku i poznatu mehaniku dosadašnje GT izvedbe sa 91 kWh baterijom, 487 konjskih snaga i 880 Nm, rally izvedba dobila je i dodatno povišeno podvozje, terenske gume i posebni rally program rada podvozja, koji, kako kažu u Fordu, dozvoljava više rallyu prigodnog bočnog proklizavanja. Svakoga dana u svakom pogledu, Mercedes se bliži svom konačnom cilju, samo električnom pogonu. Tako čak i najneočekivaniji kandidati postaju električni. Za sada samo kao prototip, ali uskoro kao i konačni proizvod, nova G-klasa, prikladno nazvana EQG, postaje električna. Ali ostaje prava, čvrsta i terenski sposobna G-klasa.
Zato su zaslužna čak 4 elektromotora, svaki za jedan kotač, što bi trebalo osigurati do sada neviđenu trakciju i upravljivost, s maksimalnim okretnim momentom pri nula okretaja. EQG zadržava i pravu klasičnu šasiju sa krutom stražnjom osovinom, što znači da budući EQG definitivno neće biti neki mlaki crossover. Na svu sreću, na svijetu se još uvijek proizvode ovakvi automobili, ili će se barem tek proizvoditi. Očekivano, Bizzarini Giotto pravo je umjetničko djelo. Elegantni supersportski automobil posveta je jednom od najpoznatijih talijanskih automobilskih imena. Inženjer Giotto Bizzarini radio je za Ferrari, za koje je nacrtao legendarni 250 GTO, Alfu i Lamborghini, a preminuo je ranije ove godine. Po njemu imenovani Giotto dizajnirali su otac i sin Giorgetto i Fabrizio Giugiaro. Pokreće ga Cosworthov V12 motor od 6,6 litara, koji je ugrađen u monokuk šasiju izrađenu od ugljičnih vlakana. Prva testiranja kreću početkom sljedeće godine. U suradnji sa japanskom svemirskom agencijom, Toyota razvija mjesečevo vozilo, nazvano Lunar Cruiser, kao omaž legendarnom Land Cruiseru. Pokreće se na struju koristeći tehnologiju vodikovih ćelija goriva, sličnu onoj iz Toyota Mirai, i trebao bi imati doseg od 10.000 km. Održavanje života i mobilnosti na mjesecu je vrlo izazovno. Za početak nema kisika, a gravitacija je 1/6 one na Zemlji. Mjesečeve noći traju 2 tjedna, a temperatura na bilo kojem mjestu može varirati od -170 u sjeni do +120 stupnjeva Celzijusa na suncu. Bez zaštitne atmosfere postoji problem visoke razine zračenja, što znači da se gumeni ili smolasti dijelovi ne mogu koristiti izvana na vozilu. Zbog toga su recimo gume izrađene od metala. Vjerojatno najskuplji i tehnološki najnapredniji kopneni automobil u svemiru, Lunar Cruiser po veličini je otprilike kao 2 minibusa parkirana jedan pored drugoga. 6 metara dug, 5,2 širok i 3,8 visok, Lunar Cruiser ima dnevni boravak pod tlakom veličine 13 kubičnih metara, dizajniran da ponudi udoban smještaj za 2, odnosno 4 osobe u slučaju nužde.